Od 6. listopada do 20. studenog južna linija obrane Osijeka uspjevala je obraniti napade u ljudstvu i mehanizaciji nadmoćnijih srpskih postrojbi. No nakon pada Vukovara, branitelji na bojišnici oko Pustare Seleš napadnuti su iz više smjerova s dvije mehanizirane i jednom pješačkom brigadom. Obrambena crta je napadnuta ujutro u 7 sati. U tom trenutku ona se držala do 14 sati. Branile su isključivo snage koje su se borile na crti i u 14 sati obrana Seleša popustila. 22. studenog izdana je zapovjed da se izvrši napad na snage koje su dva dana ranije zauzele Pustaru Seleš. No isti nije uspio, a u pokušaju su poginula tri branitelja te ih je veći broj ozlijeđen. Unatoč tome što je sama bitka izgubljena, ona je zaslužna što je Osijek ostao nepokoreni grad, napominje župan Anušić, koji je i sam bio sudionik borbi na toj bojišnici. Ono što je ključno bitno za reći i podvući crtu, da je u tim vremenima od 9. mjeseca kada je utvrđena obrana južnog dijela, to je južnim prilazima grada u Osijeku, Laslovo, Ernestinovo, Orolnjak, Antunovac, Brijest i svi mi koji smo na neki način držali ostupnicu prema Osijeku, uspjeli smo zadržati do onog trenutka kada je hrvatska vojska bila dovoljno snažna i spremna zadržati ulazak eventualnih srpskih snaga u Osijek. U obrani Pustare Seleš poginulo je i nestalo 18 branitelja. U vječni spomen njihovih imena, ali i u čast svih branitelja, danas je otkriveno spomen obilježje Bijeli križ, koji pokazuje i vraćena su ona sjećanja, ali naravno generacijama koje dolaze, vječni znak i znamen onoga što se događalo 90. godina i ono što je prethodilo samostalnost Republike Hrvatske. To je ogromna žrtva hrvatskih branitelja, hrvatskih civila, svih nas koji smo tada bili spremni ostaviti svoje živote i oni koji su nažalost stradali kao civili, je nemjerljiva, ogromna i nju moramo poštivati i štovati u sve dane koji su ispred nas, sve godine, stoljeće i sve ono da bude Hrvatska država kao takva samostalna i postala. Spomen obilježje na Pustari Seleš uređeno je na inicijativu Stjepana Šerića, jednog od zapovjednika obrane Antunovca, i uz pomoć općine Antunovac podignut je taj Bijeli križ svim herojima.